Poštovane kolegice i kolege, u ime AMAK Alumni Agronomskog fakulteta, najljepše vas pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na naš fakultet. Pozdravljam našeg domaćina dekana Agronomskog fakulteta, profesora Ivicu Kisića, te mu zahvaljam što je pomogao organizaciji ovog događaja. Posebno bih se zahvalila državnom tajniku Tugomiru Majdaku, magistru inženjeru agronomije, što je prihvatio održavanje predavanja na ovom događaju. Isto tako pozdrav upućujem predsjedniku sveučilišnog Alumnija, profesoru Mariju Šafranu. Sve vas lijepo pozdravljam te molim dekana da uvodno kaže par riječi. Dobar dan svima. Dobrodošli na Agronomski fakultet, 103 godine star. Dobrodošli na sveučilište u Zagrebu, 353 godine staro. Posebno pozdravljam našu, ja ću uvijek reći, rektoricu, bivšu rektoricu, ali i rektoricu Helenu Jasnu Mencer, koja je došla ovdje na Agronomski fakultet. Dobro došla sve ostale vas koji ste izvan Agronomskog fakulteta, iako manje više, koliko vidim, svi smo mi alumni Agronomskog fakulteta, taj od Gorana koji je upravo došao nadalje. Dobro došli na Agronomski fakultet. Evo, danas mi je posebno čast što ćemo ovdje biti, što ćemo se družiti idući sat i pol, vi onda i kasnije imate vaš službeni sastanak, na kom ja neću prisustovati, ali znam da će biti uspješno. Zašto sam rekao, zašto mi je drago da smo tu, kolega Majdak će imati predavanje. Možda ovima mlađima reći jednu stvar zanimljivu, evo nisam pitao Tugomira, kolegu Majdaka, ali ću reći, nas oba dvojica smo na ovom fakultetu krenuli karijeru kao NKV. Znači, nisko kvalificirani radnici. Od teških fizičkih poslova, ja 10 godina prije njega, on 10 godina poslije mene, kod profesora Butorca, koji je institucija bio na ovome fakultetu, kolegice Čuštić, kolegice Krička se vrlo dobro sjećaju, ko je bio Anđelko Butorac. I mi smo od njega krenuli, s njim smo radili po terenu, a s njim biti na terenu, to je baš onako bilo 16 sati, sutra ćemo ručati, sutra ćemo se napiti vode, danas nema vremena. Tako da, prošli smo tu jednu školu i vjerojatno ta jedna škola našeg kasnije alumnija, našeg profesora Butorca, je i dovela do toga da sam ja sada dekan Agronomskog fakulteta, da je kolega Majdak državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Prema tome, dobro došli na Agronomski fakultet, da ja više ne govorim, da ja više ne pričam. Prepuštam našoj kolegici Martin dalje reći vođenje ove lijepe sjednice. Zahvaljujem našim dekanu riječima, pa bih pozvala predsjednika sa sveučilišta, profesora Šafrana, da nam kaže par riječi. Hvala Ana. Poštovani dekane, poštovana rektorice, dame, gospodo, kolegice, kolege, profesori, prije svega, dragi alumni Agronomskog fakulteta, dragi alumni Sveučilišta u Zagrebu, veliko mi je zadovoljstvo, prvi puta alumni priča, čuli smo na fakultetu koji ima tradiciju 103 godine, tim više mi je drago, naša Ana je članica predsjedništva i uvijek je vjetar u leđa svim našim aktivnostima. Koliko su alumni snažni, koliko su važni, pokazali smo malo kad smo definirali naslov ove alumni priče, dakle utjecaj, uloga naših alumna u strateškim odlukama, u donošenju strateških ciljeva, to je sukus današnjeg događanja, današnjeg druženja, gdje će vaš alumnus, gospodin Majdak, državni tajnik, ispričati ono što je po meni danas itekako bitno, plan za budućnost poljoprivrede u RH, a znamo koliki su potencijali i vjerujem da ćemo svi skupa uživati slušajući koji su planovi, zato što ću ići malo pred rudo i reći da su sigurno planovi dobri. Stvar je na nama svima da ih iskoristimo i opet se vraćam na alumne. Uloga alumna je tu itekako značajna. Sve kreće od znanja i samo kroz znanje i samo zajedno i sa tom snagom koju alumni imaju možemo zasigurno i ostvariti ove ciljeve koji su zacrtani u strategiji. Još jedan put hvala na gostoprimstvu i rekao bih, nije potrebno duljiti, idemo uživati
u dobroj alumni priče prožetoj strateškim ciljem. Zahvaljujem profesor Šapino. Međutim, prije nego što dam riječ gospodinu Majduku, željela bih par riječi reći o našem alumni. Naš alumni je osnovan 2004. godine i prvi predsjednik je bio naš akademik profesor Tomić, kojeg vjerujem svi znate. Tijekom vremena su se predsjednici mijenjali, pa je bila profesorica Handovedan, pa profesor Janjičić, pa sam od 2001. godine alumni preuzela ja. Ono što je vrlo zanimljivo, da smo mi jedna od sastavnica sa Sveučilišta u Zagrebu, koja ima 24 udruge i 7 udruga iz inozemstva. Željela bih napomenuti da tijekom vremena je 12.000 studenata završilo Agronomski fakultet, sve zajedno, a godišnje se upisuje oko 400 studenata, tako da mislim da imamo veliku bazu kako bi povećali naše članstvo. Upravo iz tog razloga počeli smo sa nekakvim aktivnostima i vrlo trudimo se da budemo aktivni na tom planu. Ovo je prvo predavanje, a nadamo se da će biti puno više. Željela bih vam napomenuti da sudjelujemo i u nekim drugim aktivnostima koje još nisu medijski popraćene, ali nadam se da će tijekom vremena biti. Evo, to je nešto što je osnovno o našem alumniju, a sad bih željela prepustiti riječ gospodinu Majduku, ali željela bih samo prije nešto reći gospodinu Majduku. On je državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Naši alumni, zato što je završio Agronomski fakultet 1997. godine i studirao je smjer ratarstvo. Dugogodišnji je državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede, a ovu temu koju će danas izlagati, strateške planove, izložit će iz razloga zato što je to njegova dugogodišnja praksa i razumije se u sve zakone i sve što je vezano uz današnje predavanje. Izvolite, gospodine Majduku. Hvala, poštovani dekane, poštovane rektorice, poštovani predsjedniče Saveza alumni Sveučilišta u Zagrebu, poštovana predsjednice gospođa Matin, cijenjeni članovi alumnija AMAT fakulteta u poljoprivrede bivšeg, danas Agronomskog fakulteta. Evo, i mene je vratilo ovo sjećanje dekana u ono doba kad se fakultet zvao poljoprivredni i kada smo ovdje dakle radili, ne samo na terenu, već i u stakleniku, mjerili uzorke, vagali iste i doprinijeli, dakle, i znanstvenom i istraživačkom radu. Sve vas skupa pozdravljam, dakle, i sve one koji nisu članovi, koji su naši gosti, u ime Ministarstva poljoprivrede, u ime ministrice, te u svoje osobno ime. Evo, kao član ove udruge, ove asocijacije, izuzetno sam ponosan što mogu naše, da tako kažem, rezultate po pitanju strateškog plana prezentirati ovoj razini, koja je, evo, više puta i diskutirala o nacrtu strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike za razdoblje 2023-2027. Evo, upravo ovdje smo u ovoj dvorani raspravljali više puta i davali komentare, prijedloge i sugestije kako bi ministarstvo napravilo što bolji završni dokument. Završni dokument je odobren od strane Europske komisije prošli petak. Dakle, dobili smo zeleno svjetlo među 10 zemalja Europske unije koji mogu krenuti od 1. siječnja sa provedbom ovog programa. Hvala. Što se tiče samog strateškog plana, dakle, valja podsjetiti upravo ono što je gospođa Matin rekla. Ja u svom radnom vijeku najviše sam se bavio nakon poljoprivrednog savjetovanja u savjetodavnoj službi, upravo i predpristupnim i samim pristupnim fondovima za poljoprivredu i ruralni razvoj. A aktualni još vrijedi mjesec i pol kao produžetak istog, a sa novim financijskim sredstvima koje su omogućena u razdoblju 2021-2027. Dakle, u ovom programskom razdoblju smo imali odvojena dva stupa zajedničke poljoprivredne politike koji su se tako i financirali. Znači, putem, dakle, prvog stupa, odnosno Europskog fonda za garanciju poljoprivrede, odnosno za jamstvo poljoprivrede, financirala se potpora dohotku i sva ona potpora koja je usmjerena putem izravnih plaćanja vezano za potpore po jedinici površine, odnosno grlu. Vezano za drugi stup zajedničke poljoprivredne politike, on je kolokvijalno
rečeno ruralni razvoj i on je uvijek bio baziran na tri cilja. Dakle, prvi cilj je konkurentnost poljoprivredne proizvodnje, odnosno prerađivačke industrije. U drugom cilju se ogledala orijentacija prema klimatsko-okolišnim ciljevima. A treći cilj je vodi računa i dalje će voditi računa o socioekonomskim zbivanjima u ruralnom prostoru, odnosno o situaciji na našem selu. Dakle, u sklopu tog aktualnog programa bile su određene alokacije, postoci. Vidjet ćete kako one danas izgledaju. Dakle, u određenom dijelu su se promijenile, pa ćete vi dati i svoj komentar na ono što je ministarstvo, dakle, zajedno sa širokim javnim sektorom u javnoj raspravi, dakle, u konačnici dostavili Europskoj komisiji, nakon što ga je i Europska komisija odobrila kao tako. Dakle, imamo, kada su u pitanju sredstva, upravo ova sredstva koja su alocirana našoj zemlji, Ministarstvo poljoprivrede, Agencija za plaćanje koja je provedbeno tijelo u razdoblju 2021-2022. Nakon toga imamo nacionalni program oporavka koji je težak 130 milijuna eura i strateški plan za petogodišnje razdoblje koji iznosi, dakle, nešto manje od 3,8 milijardi eura plus, dakle, omotnica za sektorske intervencije 63,9 milijuna eura, sektor voća i povrća, pčelarski program, odnosno vinska omotnica. Iskorištenje ovdje možete vidjeti po mjerama. Dakle, stari termin, sad ga već možemo nazvati stari jer od novog programskog razdoblja i provedbenog moramo koristiti termin intervencije. Dakle, u sklopu mjera koje smo akreditirali i provodili, dakle, vidite koliko je sredstava bilo, odnosno u ovom trenutku je isplaćeno u odnosu na ugovorena sredstva, odnosno koja je ukupna alokacija na raspolaganju. Završavamo, naša provedbena agencija za plaćanje završava obradu na razini ove alokacije, dakle, alokacija će biti u potpunosti iskorištena, odnosno na razini svega onoga što je do sada ugovoreno, odnosno između pojedinih mjera što je na razini programirano, odnosno provođeno ovih 7 plus 2 godine. Koji su rezultati aktualnog programa ruralnog razvoja? Dakle, mladi i poljoprivrednici i mala poljoprivredna gospodarstva, preko 1700 projekata kod malih poljoprivrednika, skoro 7000 projekata kod malih, mladih poljoprivrednika 1700, malih 6648. Za obnovljive izvore energije izdvojili smo sredstva za realizaciju skoro 300 projekata, diversifikacije ekonomskih aktivnosti u ruralnom prostoru 1219, a ukupno je u primarnu proizvodnju, dakle, kroz 1288 projekata realizirala, dakle, alokacija na razini oko 40% Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Što se tiče same infrastrukture, vidite koliko je, dakle, vodovodne mreže izgrađene, kanalizacije, pročistača, odnosno nerazvrstane cesta i poučnih staza u dijelu, dakle, ruralne, odnosno komunalne infrastrukture. Što nam donosi novi strateški plan, na čemu se bazira, dakle, osnovica mog današnjeg predavanja, dakle, kroz, dakle, ubrzanu strukturnu reformu naše poljoprivrede, modernizaciju iste, ne samo poljoprivredne primarne proizvodnje, već prerađivačke industrije. Dakle, želimo osigurati što veći dohodak našim poljoprivrednicima kroz 77 intervencija koje će biti na raspolaganju našim poljoprivrednicima. Želimo također osigurati i zajamčiti siguran dohodak. Također, zelena tranzicija je nužna i ona će se realizirati kroz ovaj program na, dakle, osnovama budućeg zelenog plana
u provedbi do 2030. godine, odnosno u konačnici do 2050. godine. Dakle, svi govore o nekim ograničenjima, dakako i ograničenja su u tom dijelu postavljena, ali ona nisu prepreka svemu ovome što sam naglasio vezano za povećanje konkurentnosti, odnosno osiguranju dostatnog dohotka. Evo kako to izgleda u onoj obavezi koje je Ministarstvo poljoprivrede kad je izrađivalo dakle, strateški plan ZPP-a moralo voditi računa. To je ring fencing naziv koji je u našim pregovorima sa Europskom komisijom na radnim skupima, na sjednicama AgriFish vijeća, dakle, komuniciran, pregovaran do završnih postotaka koje su onda postavljene pred zemlje članice kao obaveza. Dakle, a obaveza jeste da su kroz ring fencing definirane postoci 25% za ekosheme kroz prvi stup, odnosno Europski fond za garancije u poljoprivredi, 10% za preraspodijeljena plaćanja, dakle, za one mjere poljoprivredno-okolišne, odnosno one koje pogoduju zaštiti klime, ali i dobrobiti životinja 35% drugog fonda, Evropskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, 5% minimalno kroz isti fond za lider pristup, odnosno obavezni doprinos za mlade 56, na razini 56,2 milijuna eura kroz oba fonda. Dakle, u prvom fondu, odnosno prvom stupu 2% za mlade poljoprivrednike, u drugom stupu dodatne investicije u pokretanje mladih poljoprivrednih gospodarstava, odnosno njihovih projekata. Da li smo ovi oblačići na desnoj strani, da li smo to ispunili, realizirali? Oni nam pokazuju da jesmo. Što se tiče ekoshema, da smo na razini tih novih 7 ekoshema, na razini upravo ovih 25% i financijski postotno jednog fonda. Znači, kada to projiciramo na cijeli strateški plan, onda je to ukupno 12,5%, jer se omotnice skoro podudaraju. Dakle, 1,87 milijardi eura za prvi stup, 1,85 milijardi eura za drugi stup. Tako da onda imamo, kada projiciramo na razini strateškog plana, onda samo dijelimo sa dva ove postupke. Na razini preraspodijeljenih plaćanja mi ćemo dakle, u budućnosti od 2023. plaćati 20% iz Europskog fonda za jamstva za prvih 30 hektara. Dakle, to je na određeni način redistribucija plaćanja prema malim i srednjim poljoprivrednicima, ali svi će imati pravo na plaćanje do 31 hektara. Znači, ali dakako da je veća suma usmjerena prema onim koji imaju do tih 30 hektara, odnosno neznatno više, jer ovim poljoprivrednicima koji su iznad, to neće biti toliki obujam potpore koliko će to značiti, dakle, onima koji su u tom rasporu. Što se tiče poljoprivrednih okolišnih mjera, mjera vezanih za prirodu, odnosno za dobrobit životinja, ukupno 37% Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj je izdvojeno. Dakle, oko 18%, nešto više, na razini cjelokupnog programa. 5,7% na razini fonda za lider pristup. I u oba fonda smo izdvojili 114 milijuna eura, dakle, daleko premašili iznos koji je bio potreban definirati za mlade poljoprivrednike. Što se tiče ta omotnica, onda sada kada ubrojimo sve ove obaveze koje imamo kroz zeleni segment, odnosno bivšu zelenu arhitekturu, u ekoshemama i u okolišnim mjerama dobrobiti životinja, ona iznosi oko 46%, znači za sve ove ostale mjere intervencije kroz osnovno plaćanje, kroz proizvodno vezano plaćanje, kroz ulaganje u proizvodnju, preradu i konkurentnost, ulaganje u infrastrukturu, šumarstvo, znanje i inovacije, plus dodatno pčelarstvo, vino, operativni program proizvođačke organizacije za voće i povrće, dakle, imamo na raspolaganju preko 50% sredstava, ako govorimo o postocima. Na razini oni 3,8 milijardi eura ukupnog
ukupne omotnice. Ovo je sve iskomunicirano, osim osnovne potpore dohotku za održivost koja će sada iznositi 38% u odnosu na sve ove druge postotke, dakle u okviru stupa. Jer po prvi put, na početku sam predavanja naglasio, oba stupa idu u provedbu kroz jedan strateški dokument, zato ih moramo na ovaj način definirati kroz postotke odvojeno, a onda kada to gledate i računate na razini cjelokupnog programa, onda dijelite samo sa dva. Što se tiče same prava na plaćanje, dakle, Ministarstvo poljoprivrede se odlučilo na ujednačavanje vrijednosti potpore dohotku. Dakle, vrijednosti prava su se počela ujednačavati od 2018. godine do 2023. godine. Kroz ovaj strateški plan Republika Hrvatska, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, je preuzela, dakle, obavezu potpune konvergencije, odnosno ujednačavanja prava. Dakle, 2026. godine će svi poljoprivrednici, bez obzira na status sada, odnosno omotnicu koju dobivaju sada ili prava na plaćanje, imati izjednačenu potporu dohotku. Proizvodno vezana potpora. Već sam naglasio da je ovaj strateški dokument bio komuniciran na razini svih radnih skupina, Agrifish vijeća, pa i parlamenta. Parlament, pošto je nedavno u zadnjim izborima za parlament počela na neki način biti jaka zelena ambicija kod članova parlamenta, onda je parlament predlagao proizvodno vezana plaćanja na razini niže od 15%, 12%, znači 10% za sve sektore plus za proteinske usjeve dodatnih 2%. Međutim, COVID kriza prije svega, dakle u određenom stupnju pregovora, ali i inflacija koja je u završnoj fazi, dakle donošenje svih provedbenih uredbi, bile su aktualne ove dvije krize, ne računajući, dakle, rusku agresiju na Ukrajinu, je doprinjela tome da proizvodno vezana plaćanja, odnosno plaćanja vezana za proizvodnju, i dalje ostanu na razini od 15%. Što je Hrvatska tu dodatno definirala, programirala, dakle, dva dodatna sektora. To su sektor prvotelki, osim dakle sektora krava u proizvodnji mlijeka, odnosno krava dojilja u sustavu krava tele, osim tovnog govedarstva, dakle u tom segmentu, dakle u govedarskom sektoru dodatni je sektor koji potičemo kroz proizvodno vezana plaćanja, su prvotelke. Također, dodatni sektor je sektor sjemenarstva. Obuhvaćeno je cjelokupno sjemenarstvo, dakle i žitarice, i sjemenski kukuruz, i krmno bilje, odnosno i voće i povrće. To su dva dodatna sektora u odnosu na ono što smo imali do sada. Sada imamo ukupno 9 sektora u plaćanjima vezane za proizvodno vezanu potporu. Definirane su kalkulacije na razini svakog sektora i definirani su iznosi potpora za svaki od sektora. Što se tiče same zelene arhitekture, do sada su ekosheme bile obavezne, dakle, sada, odnosno zelena plaćanja kao takva, naziv zelena plaćanja zamjenjuje naziv ekosheme u prvom stupu, a što se tiče, dakle, poljoprivredno-okolišnih i klimatskih mjera, dakle, sad su definirane, kao što sam već rekao, na razini 37% Fonda za ruralni razvoj, 25% ekosheme. U sklopu ekoshema tu imamo dvije razine. Jedna su plaćanja dohotku, dakle plaćanje po hektaru. Tu imamo, na primjer, intenziviranu, dakle, poljoprivrednu aktivnost na poljoprivrednim površinama. Dakle, više kultura se može zasijati, zasaditi na jednoj površini za tako intenziviranu aktivnost. Dakle, dodatno su plaćaju. Dodatno poljoprivrednik može ostvariti potporu dohotku. Odnosno, kroz druge ekosheme, uključujući i konzervacijsku obradu tla, uključujući i primjenu stajskog gnoja na oranica, koje će doprinijeti i već doprinose u ove dvije godine provedbe, značajno je poboljšanje strukture naših tala, odnosno plodnosti istih, ali i kroz druge okolišne mjere u ekoshemama, ne samo na razini potpore dohotku, već i na razini, dakle, plaćanja
temeljem kalkulacije, odnosno kompenzacijskih plaćanja, će se provoditi ove mjere za sve one koji žele dobrovoljno ući u ovu ekoshemu. Dodatno će se kroz dakle, poljoprivredno-okolišne mjere, kroz klimatske mjere vezano za pojedina ograničenja, znamo da imamo tri razine ograničenja, gorsko-planinska područja, područja sa posebnim ograničenjima i značajna prirodna ograničenja. Kroz ta tri stupnja dodatno će se ostvarivati potpora. Imamo određenu degresiju na ta tri modela plaćanja za prirodni i posebno ograničenje u poljoprivredi. Za GPP i ZPO ona se provode do prvih 50 hektara, dok za posljednja prirodna ograničenja do prvih 20 hektara. Znači, imamo određeni stupanj degresije, nakon ovih prvih 20, odnosno 50 hektara, ona se smanjuje. Ali na ovu razinu malih poljoprivrednika ona se ne primjenjuje. Što još možemo izdvojiti u ovim poljoprivrednim okolišnim mjerama, dakle ekološku poljoprivredu, dobrobit životinja, ekološka poljoprivreda, naš cilj je do 2028. dostići 12% dakle, ukupne ekološke poljoprivrede, odnosno ekološkog uzgoja, a do 2030. godine 14%. Sada imamo oko 113.000 hektara pod ekološkom proizvodnjom. U zadnjih 6 godina značajno se povećale površine, ali tu imamo naglašen nedostatak ekološkog proizvoda. Dakle, i tu će kroz određene dakle, mjere, intervencije, ministarstvo usmjeriti sredstva kako bi imali i proizvod. Plaćanje za dobrobit životinje, također na temelju kalkulacija, za sve vrste životinja se određuju, znači, uvjeti za dobrobit životinja, odnosno za plaćanje iste. Vidite koje još imamo poljoprivredne okolišne mjere i koji je iznos usmjeren prema njima. Ilustrativno 484 milijuna eura, to vam je na razini cjelokupnog dakle, strateškog plana oko 13%, na razini samog fonda je 26%. Evo, upravo sam naglasio ova tri područja koja su vezana i za prirodna i ostala ograničenja, odnosno za klimatski doprinos ovog programa. Što se tiče same konkurentnosti, dakle, sredstva koja će biti usmjerena kroz investicijsku potporu prema proizvođačkim organizacijama, znači osnivanju istih i start-up istih, sredstva su osigurana za mala poljoprivredna gospodarstva na razini 30 milijuna eura, za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, dakle, rekao sam, na razini fonda oko 26%, također na razini samog programa 13%. Sustavi kvalitete, već imamo dokazanu kvalitetu koja je prepoznala nekoliko do sada proizvoda koji su certificirani od strane kontrolnih tijela. Naravno, prerada, koji je vrlo važan segment i programa i naše strategije, dakle, što više finalizacije u ovom dijelu, obnovljive izvore energije kao takve, koji idu uvijek paralelno sa svim ovim natječajima koji su usmjereni prema primarnoj poljoprivredne proizvodnje, odnosno preradi, i navodnjavanje na nastavno na program koji se strateški nacionalni program koji se provodi 2005. godine, nastavno na sve ono što kroz pipeline Hrvatske voda prolazi kao projektna baza i koji u konačnici prijavljuju županije. Dakle, mi ćemo osigurati sredstva za izgradnju ovih sustava. Nedavno smo također pripremili natječaj i objavi za opremu navodnjavanje za poljoprivredna gospodarstva kao nadogradnja i priključak na sve ove sustave koje županije grade u 100% iznosu, dakle, kao infrastrukturu koja je sve više potrebna i koja odgovara na određen način na klimatske neprilike u današnjim okolnostima. Što se tiče mladih poljoprivrednika, već sam naglasio da je ova omotnica daleko ispunjena na temelju onoga što nam je zadano. Dakle, premašila se osnovna vrijednost. Dakle, kroz izravna plaćanja imamo 37,5 milijuna eura, dodatno kroz ruralni razvoj, financijske instrumente. Evo, kroz financijske instrumente, dakle, poljoprivrednici će, pa i mali, moći nabavljati
i polovnu mehanizaciju, poljoprivrednu mehanizaciju i živu stoku i u većem obujmu kupovati poljoprivredno zemljište, nisu ograničeni onim postotkom od 10% kao do sada. Dakle, u ovom dijelu poljoprivrednici putem financijskih instrumenata mogu, kažem, ovdje su naglasak na mlade, ali i svi ostali mogu uz vrlo dobra jamstva realizirati svoju financijsku konstrukciju za realizaciju projekata. Dakle, po prvi puta se strateški plan kao takav, odnosno operativni program kao takav vrednuje, vrši se praćenje, odnosno obavlja se praćenje istog i na godišnjoj razini se mjere pokazatelja. Mi smo zadali da kroz novi strateški plan obuhvaćamo u konačnici 14.000 mladih poljoprivrednika. Na razini godine imamo određene brojke i te brojke po svakoj intervenciji, intervencija ima 77, odnosno podintervencija također. Na svakoj od intervencija pokazatelji će biti mjerljivi, dostupni Europskoj komisiji, koje će onda, ukoliko dođe do neispunjenja, također propisati određene korekcije. Koja je granica mladih poljoprivrednika? 40 godina navršenih, dakle do 41. godine i petogodišnje razdoblje, dakle za one poljoprivrednike koji su u posljednjih 5 godina registrirali svoje poljoprivredno gospodarstvo kao nositelji OPG, u slučaju OPG-a, ili kao dakle odgovorne osobe. Do sada je bilo u investicijskoj potpori u ruralnom razvoju, dakle 18 mjeseci pa 24 mjeseca, sad je to dakle ovo razdoblje, dakle sada su izjednačena oba fonda. Što se tiče samog lider pristupa, također smo povećali alokaciju od one koja nam je obvezujuća, 5,7% financijskih sredstava na razini dakle ovog fonda, poljoprivrednog fonda, za ruralni razvoj definirano za provedbu lokalnih razvojnih strategija. Naravno da će se koncept pametnih sela realizirati kroz provedbu lokalnih razvojnih strategija. Također i sve inovacije u ruralnom prostoru kroz te projekte, jer jedan je, ako gledamo sad, osim 9 specifičnih ciljeva koje je definirao novi ZPP, jedan horizontalni cilj je digitalizacija, odnosno inovacija u poljoprivredi i AKIS sustav kao sinergijska platforma gdje ćemo osim javne i privatne savjetodavne službe uključiti i znanstveno istraživačke institucije kako bi doprinijeli ispunjenja cilja od 145.000 poljoprivrednika koji će biti obuhvaćeni, dakle, cijelim tim sustavom u kontekstu savjetovanja, u kontekstu prenose znanja i informacija i iskustava, u konačnici u funkciji istraživanja i razvoja. Dakle, kroz taj AKIS sustav će se ta platforma baviti kako bi pospješili pristup informacija prema krajnjim korisnicima. Da završim sa lagovima, dakle, osim 54, mislim da ih ima sada, laga u Republici Hrvatskoj, u fazi je odobravanje strategije za dodatne lagove koji će biti kao takvi prihvatljivi i koji će dobiti financijska sredstva za naredno razdoblje. Dakle, 90% prostora ruralnog je obuhvaćeno lagovima u aktualnom razdoblju i to je vrlo dobar koncept za provedbu ovakvih projekata, pa mogu se usuditi reći na neki način na lokalnoj razini ciljanih projekata usmjerenih prema pojedinim dakle, lokalnim strategijama, odnosno lokalnim ciljevima, koji će imati na lokalnoj razini vrlo dobar učinak. Do sada smo također imali kroz projekte lagova definitivno u konačnici odobravanjem agencije za plaćanje istih i postupkom obrade vrlo dobre rezultate. Naravno da nam je cilj osim infrastrukture, dakle i prije infrastrukture nego nekoliko riječi, osnažiti dohodak u poljoprivredi. On je sada 44% dohotka, prosječnog dohotka, dakle u Hrvatskoj. Vrlo je nizak i ovaj strateški plan treba i mora doprinijeti osnaživanju ovog dohotka, znači povećanju
dohotka poljoprivrednika na razini cijele Hrvatske kroz dodatna sredstva, kroz osmišljavanje takvih projekata, ali stoga je tu i poziv i lokalnoj i regionalnoj razini za omogućavanje takvih projektnih aktivnosti i definiranje takvih prosječnih plaća u poljoprivrednom sektoru koje će biti konkurentne u odnosu na ostale gospodarske sektore. Već su neke jedinice lokalne samouprave, neki gradovi to prepoznali i dakle, kao jedan od kriterija za realizaciju investicija u njihovom području, oni već propisuju određenu razinu dohotka. Izvolite. Pitao bih samo, spominje se tu znanost malo onako s kraja i tako, je li ta savjetodavna služba, da li su Ministarstvo poljoprivrede možda razmišljali, da li postoji nekakvi način ponovne uvedbe onih naših VIP projekata koje smo imali? Kroz projekte suradnje i oni su kroz aktualno razdoblje bili na neki način prepoznati, moramo priznati da nije bila realizacija kako smo to očekivali, ali i dalje će ti projekti kroz Europsko inovacijsko partnerstvo, kroz projekte suradnje biti prepoznati. Kroz ova sredstva omogućujemo dakle, financiranje takvih projekata. Ne u istom modelu kao što smo imali prije na razini VIP projekata, što je jako dobar model bio. Da. Da. Mislim, time možemo uključiti onda i one Slatko, piše... neka kolega završi, pa onda ne, možemo dobra, raspraviti. Dobra digresija. Ne, ja sam mislio, jer sad je baš to je bio taj ruralni razvojni slajd prije, ili što je bio. Znači, ta savjetodavna služba, razvoj sela, razvoj lokalnog nekog stanovništva, ne mislim tu sad, manje više ovo se sad može sve odnositi na nekakve već etablirane proizvođače koji će se javljati, ali uvijek postoji netko koji ima jednu kravu, pet svinja i nešto komu možda treba pomoć. Taj će dobiti zapravo najbolju pomoć od tih bivših savjetodavaca ili recimo od nas fakulteta, mislim da tu bi mi mogli dosta... Dobro, postoji dakle, okvir u okviru Europskog inovacijskog partnerstva kao inovacija, dakle kao podrška i znanosti i istraživanju i projekti suradnje, to su dvije niše u okviru strateškog plana ZPP-a. Ali također i lokalna strategija može prepoznati takve projekte suradnje, znači i uvrstiti ih. Do sada se možda nisu bavili, možda su se oni bavili ovim osnovnim investicijskim mjerama, ali i od njih se iziskuje dakle, veći napor i veća komunikacija evo, i sa znanstvenom zajednicom. Možda do sada lagovi i nisu, odnosno možda su na određenim lokalitetima komunicirali. Evo, nedavno sam sa dekanicom Visokog gospodarskog učilišta baš na njezin upit gdje ona može sve vidjeti mogućnost prijava njezinih projekata za nabavu poljoprivrednih mehanizacija. Ja sam im usmjerio jedan mogućnost i lag. Aha, dekanica je priznala, da, komuniciramo s lagom, ali nikad nam nije to palo na pamet. Znači, ni lagu nije palo na pamet. Tu je ta nužna međusobna uža suradnja i razmjena, odnosno na neki način dostava projektnih predloga i onda završno od strane Ministarstva poljoprivrede omogućavanje takvih projekta uvrštavanje kroz buduće intervencije. Infrastruktura, dakle, već sam navodnjavanje istaknuo, ali javna infrastruktura kroz ove sve kilometre cesta, vodovodne mreže, kanalizacije će i dalje biti dakle, omogućena u budućim intervencijama. Naravno da i ovaj aspekt ruralnog prostora je vrlo važan, stvoriti ruralnu infrastrukturu. Mi smo dakle, najmlađa zemlja članica, nismo baštinili toliko dugo ta europska sredstva ili smo u dobrom dijelu baštinili predpristupne fondove, ali su ovi strukturni fondovi daleko izdašniji. Tako da su druge zemlje bile u prednosti što se tiče postavljanja strateških odrednica, što prije ulagati. Pa su već razvile svoju primarnu i prerađivačku industriju, pa ne trebaju toliko sredstava izdvajati za ruralnu infrastrukturu. Kod nas je ipak potrebna određena ravnoteža, ne u potpunosti ravnoteža što se tiče financijskog smisla, nego da i dalje skrbimo o potrebnoj infrastrukturi na našim selima, u ruralnom prostoru, kako bi zadržali opet ljude, jer oni također, mladi ljudi žele imati vrtić, žele imati i određene sadržaje u tom ruralnom prostoru, da ih to privuče da ostanu u toj sredini. Zagreb nije svima jednako blizak. I prometna povezanost još uvijek u Hrvatskoj nije takva da možete iz svakog dijela Hrvatske doći do Zagreba za sat i pol, ako gledamo o globalno središte.
pa tako trebamo na neki način kroz koncepti pametnih sela i kroz dodatna ulaganja u infrastrukturu omogućiti bolji životni standard našim selima. Šumarstvo je također prepoznato na razini 81,5 milijuna eura ukupne omotnice. Dakle, imamo razne mjere dakle, koje se usmjeravaju prema zaštiti okoliša, ali i vezano za obnovu, rekonstrukciju, konverziju, degradiranih šuma, modernizaciju, tehnologije. Dakle, sve ono što je do sada bilo primjenjivo, šumska infrastruktura, do konačno promocije šumskih proizvoda i usluga, sve će to sada biti također omogućeno kroz novi strateški plan. Po AKIS-u sam već nekoliko riječi rekao, dakle, prijenos znanja, nacionalna mreža ZPP-a koja nastavlja na neki način put ruralne mreže, koja će biti preuzeta dakle, kroz novi strateški plan kao takva i usmjeravat će dodatna sredstva, pa i za dakle, ovaj segment određenih manifestacija, određenih dakle, i projekata, također i u sferi znanosti i informiranja. Evo, tu također imam priliku da pozdraviti predstavnike medija koji su također aplicirali na neke od natječaja mreže. Planiramo, dakle, ne kao do sada, sad smo imali dva natječaja za manifestacije, odvojene su bile, plus natječaj za mrežu. Dakle, pokušat ćemo to sve ubličiti kroz nacionalnu mrežu i njihov natječaj u budućnosti. Istraživanja, Evropsko inovacijsko partnerstvo, evo tu sam već rekao da je ono važno, istraživanja, AKIS koordinacijsko tijelo kao takvo, dakle, ne nužno savjetodavna služba kao takva, već je tu omogućeno i privatnoj savjetodavnoj službi, a već sam i rekao i našim znanstvenim istraživačkim institucijama da se uključe. Pa evo, danas smo imali komunikaciju sa Hrvatskom agronomskom komorom koja je već obavila, prema našim informacijama, testiranje i certificiranje 90 članova. Vezano za dakle, buduće prenošenje znanja i informacija prema korisnicima, pa i ona će biti kao takva jedan od korisnika AKIS platforme. Evo, nadam se da nisam predugo i da nisam bio na neki način nepristupačan u terminologiji, jer ona je na neki način i ona naslijeđena iz briselskih hodnika, a s druge strane, dakle i neke, morao sam potrebiti neke matematičke usporedbe, jer ovdje imamo sad prvi put dva fonda i alokacije su i na razini fonda i ukupno. Dakle, da bi zornije prikazali što to znači ukupno, što to znači na razini fonda i da nas ne hvataju, sad imate duplo manje sredstava. Da, one su manje na razini ukupnog programa, nisu na razini fonda. Moramo na ovaj način objasniti što je matematika cijele financijske priče. Evo, još jednom, drago mi je što upravo ovako jedno predavanje, nakon što evo, plan je odobren tek prije 10 dana, mogu pred članovima alumnija i visokim gostima predstaviti, podsjećajući sve na činjenicu da sam dobar dio znanja, dakle, temeljnih, ali i onih dakle, vještina, ne samo znanja, usvojio na ovom fakultetu i nadograđivao u suradnji sa puno profesora sa ovog fakulteta. Evo, osim vas koji gledam i s kojima komuniciram, dakle, svih ovih godina, izuzetno su važne ove vještine i osnovno znanje koje je doprinijelo da mogu komunicirati na ovaj način, da mogu, dakle, predstaviti prvo, evo, Vlatku Grgoviću u 10 sati danas ovaj plan, vidjet ćete to u nedjelju, dakle u sklopu 10 minuta jednog brzog briefinga, a i vama kako bi znanstvena zajednica kroz pitanja, kroz komentare i kroz neke sugestije možda još u provedbi poboljšala dakle, samu realizaciju. Evo, s tim riječima za sada se zahvaljujem, ja ću ovdje ostati. Promoviranje agronomskog fakulteta?
Pa evo, samo čini se da sam član alumne udruge i da... znači da priznajem da je to jedna efikasno tijelo, asocijacija. Bio sam prisutan kada se osmišljavao cijeli koncept proslave, dakle 100 godina. Evo, tu je cijenja profesorica Čustić koja je vodila cijeli taj program gdje je alumni imao vrlo značajnu ulogu. Alumni je također bio zainteresiran za svaku od značajnijih tema iz resora Ministarstva poljoprivrede i same poljoprivrede. Tako da sve više će dobivati na važnosti ova udruga, a kroz vašu aktivnost ste prepoznati i na razini, znači, Ministarstva poljoprivrede. Vidim ovdje neke bivše djelatnike ministarstva, djelatnike Hrvatske poljoprivredne komore, dakle, koji su svi članovi alumnije. Dakle, vrlo dobru pokrivenost imate i ne sumnjam da će biti aktivnosti još i snažnije. Hvala na odgovor. Imam još jedno pitanje. Dajte mi reći, da li ste ostali u kontaktu sa svojim kolegama s kojima ste završili ili da li čujete, vidite? Da li mislite da bi vam mi mogli pomoći na taj način? Pa ja sam, evo, družimo se, nažalost, kao što i većina nas se druži putem svih ovih mreža. Ne, mi stari se družimo. Dobro. Moja generacija 3 dana. Dobro, super. Možda bolje neko drugo. Cijenim, ali ovo brži način. Da neke stare veze koje se od fakulteta još nisu bile od ova do diplomskog studija, nisu bile intenzivnije, da ih obnovite. Tako da imamo određena druženja, pogotovo sa slavonskim dijelom. Dakle, bilo je ovdje, bez obzira na fazos aktualni, bilo je ovdje dobar dio studenata iz Slavonije. I često kada odlazim tamo, pogotovo u mom smjeru ratarskom, često kada odlazim tamo, onda se nađemo. Evo, moj cimer je također na institutu Martin Androšević, uvijek se nađemo. Dobar dio kolega ratara, ali i stočara, pa i ako idemo šire i šumara. Družimo se, dakle, prije je to bilo, danas sam namjerno išao u menzu na ručak i sreo gospođu na blagajni koja je iz doba studiranja još bila tamo. Mora, još uvijek. Tako da... 40 godina je jače. A sad ću na kraju zaključiti sa profesorom koji sad trlja oči. Evo, to smo mi generacija još iz doba gimnazije u Sisku, pa onda generacija na ovom fakultetu, je da smo mi na neki način oprečna dva sektora, ali koji se međusobno nadopunjuju, ratarstvo i stočarstvo. Ali nije to kao kaubojski film, da je uvijek rat između rata i stočarstva, ali se to nadopunjuje. Hvala lijepa. Zašto sam postavila gospodinu državnom tajniku ovo pitanje? Željela bih vam reći da se radi baza alumni, svih alumna našeg fakulteta. Znači, svi koji su završeni, biti će u toj bazi. Međutim, ono što je problem, lako je za one kolege koji su završili kad je počela Bolonja, oni će se povući iz istog sustava. Problem je za one kolege koji nisu bili u istom sustavu, zato nam je to vrlo bitno kada bi vi sa vašim kolegama s kojima ste studirali i ostali mogli dati podatke, mogli bi reći ljudima kako bi se jednom pokušavamo ono što je naš plan, da kada bi se oformila ta baza, napravilo bi se veliko okupljanje agronoma. Naravno, uz podršku našeg agronomskog fakulteta i našeg dekana. Međutim, problem nam je okupljanje tih kontakata, zato što šta se dogodilo? Studentice su udale pa su promijenile prezime, pa promijenile su institucije gdje su radile. Zato apeliram, ako bi mogli dati svoje kontakte i vi reći svojim kolegama s kojima ste studirali, kako bi se ta baza napunila i kako bi mogli osim što povećati članstvo, ali ono što je najbitnije, promovirati agronomski fakultet našeg sveučilišta u Zagrebu. Hvala lijepo, gospodine državnom tajniku. Htjela bih pitati da li netko ima pitanje, ovo stručno, izvolite. Hvala lijepa na svim podacima, državnom tajniku. Pitanje je kad se mogu očekivati prvi natječaj iz strateškog plana, dakle kad će prvi novci od ovih 3,8 se dodijeliti. I drugo pitanje, koliko će sami ti pravilnici, s obzirom da je do sada su pravilnici bili važeći praktički za cijelu državu, koliko će se zapravo
pojedinačna područja, recimo, nije isto nabava mehanizacije u Dalmaciji i u Slavoniji, koliko će se uvažavati regionalni, odnosno lokalni uvjeti kod pojedinih natječaja, da ne važem možda za cijelu Hrvatsku, nego za pojedine dijelove, da je to možda uzeti u obzir. Pa evo, jer neke države imaju strateške planove za više regije, ne znam. Njemačka ima 10 strateških planova, recimo, ili tako. Da, dobro, hvala na pitanju, kolegi Bajrauhu. Jučer sam dobio dakle, prijedlog prvog kalendara natječaja, već ga pripremamo, a s tim u vezi ide i priprema podzakonskih akata, odnosno pravilnika vezano za sve kriterije i pravila koje će vrijediti za svaku pojedinu intervenciju, odnosno svaki pojedini natječaj. Što se tiče regionalne komponente, mi se nismo odlučili za posebni, na primjer, potprogram za male, za posebni potprogram za krška područja, jer pojedine zemlje, dobro ste spomenuli, Njemačka, Španjolska, Italija imaju regionalne programe, ali male zemlje rijetko kada imaju regionalne programe i podprograme. Što se tiče samih natječaja, mi smo sad u zadnjem natječaju, u stvari u prvom za nabavu opreme za navodnjavanje, definirali alokacije po regionalnom pristupu. Dakle, to nije isključeno da i u buduće definiramo. S tim u vezi je odgovor na vaše pitanje vezano za cijene mehanizacije, a nije ista cijena i nabave opreme, kao i izgradnja sustava u krškim područjima, odnosno na kontinentu. Variraju drastično te cijene. Tako da taj pristup ćemo primjenjivati u budućim natječajima kad se radi o regionalnom pristupu. Pa, hvala lijepa kolegi Majdaku na lijepom iscrpnom predavanju. Jedno pitanje, jedan komentar. Prvo pitanje je zašto se izgubilo odvodnja? Ostalo je samo navodnjavanje. Da, mi smo imali 2014. Županjska Posavina i danas znam posljedice one velike poplave kataklizmične ima i ponovo. Tako da hoću reći, žao mi je da odvodnja se izgubila, odvodnja bi tu mogla biti. Ovo što je kolega Janjačić pitao, AKIS je nešto što, evo i sveučilište u Zagrebu, tu je i rektorica bivša, ali ja uvijek ću reći, rektorica, mi sada prvi puta imamo i prorektora za inovacije. I vrlo često sam u prilici da gledam što se prezentira na sveučilištu. Mislim da bi agronomski fakultet, pogotovo kroz ove AKIS mjere koje si kolega Majdak navod, puno bi mogli mi napraviti ti mali projekat, neće se on zvati VIP, ali će biti nešto u tom kontekstu i gdje bi mi mogli kroz te inovacije jako puno i fakultet i sve učilište promovirati na toj crti. Tako da mislim da bi mi to možda jedan, ajde reći ću, privatni sastanak mogli napraviti, na koji način mi, najmanje sad bitno, da li sve učilište u Zagrebu, sve učilište Osijek, Križevci, bilo ko, što više aplicirati na te AKIS mjere, ono što ste rekli, to vas je kolegica Koren pričala i pitala iz Križevaca, nismo znali da može. E da nemojte da izgubimo 2 godine, nismo znali da može, a onda prođe vrijeme. Tako da možda nam u početku brifirate što možemo mi napraviti, ali mislim da je AKIS šansa za inovacije i taj jedan segment koji bi mogli malo bolje poboljšati. Evo, hvala lijepo. Pa evo, hvala. Evo, gospodin ima pitanje. Nekad naš tajnik odgovori. Odvodnja. Dobro, hvala na pitanju i komentaru vezano za KIS. AKIS, dakle, definitivno trebamo u što kraćem roku razmjenjivati informacije, jer danas kada uspoređujemo nove tehnologije i ove mobitele s kojima se služimo, što je bilo prije 10, 15, 20 godina, svatko želi u što kraćem roku dobiti informaciju. Gdje je sad ta granica, to ćemo vidjeti. Tako i vi ste sad željeni informacije kako bi osmislili projekte i kako bi ih realizirali. AKIS je nova platforma, ali mi nemamo vremena sad proučavati što će ona značiti, nego ju odmah krenuti primjenjivati. Što se tiče odvodnje, da, pa i u prošlom programskom, odnosno aktualnom programskom razdoblju, Europska komisija je nama za svaku od mjera tražila dokaze, dakle, primjenjivosti u klimatsko-okolišnim uvjetima. Dakle, po pitanju i prijašnjih ulaganja, morali ste dokazati da neće biti suvišna, dakle, potrošnja količine vode, a sada se opet događa nešto suprotno, zato je nedostatak, dakle, vodnog potencijala na pojedinim područjima, ne samo vezano za lednu klimu, nego što taj pojas ide sve zapadnije u našim uvjetima.
sada nije trebalo toliko dokazivati za navodnjavanje. Što se tiče odvodnje, tu do sada nismo mogli pronaći ne argumente, nego taj osvrt na ove aktualne klimatske prilike. A znamo da dobar dio tala, bez obzira na nedostatak oborina, iako su one po pitanju godišnjih razina vjerojatno tu, ali nisu dobro raspoređene. Dakle, u ovom zapadnom dijelu da je odvodnja jedan od segmenata koji je vrlo važan i gdje još uvijek kada padne 2-3 kiše, ma jedna kiša da ima problema sa tim usjevima, da, gdje su to tla sa visokim razinom podzemnih voda. Za one kao je, ne znam, Kruno Kovačević, alumnus Fakulteta kemijskog inženjerstva i tehnologije, ali sam dosta dugo bio aktivan i u predsjedništvu. Međutim, ovdje me interesira nešto kao maslinara. Ja nisam čuo riječ maslina nigdje. Bila je. Samo slika je bila na drugom slajdu. A slika govori tisuću riječi. Evo, da. Me interesira me nešto specifično što je baš za maslinarstvo u toj strategiji, da li ima, osim što ja prepoznajem navodnjavanje koje je sad postalo strašno aktualno kad je ovakva suša, da li je nešto također kod odvodnje otpadnih voda i tako dalje, ima dosta tu problema. I drugo, nekakav bih volio staviti naglasak na ovu kvalitetu hrvatskih maslinovih ulja koje su zaista sad postigla svjetsku visinu u New Yorku, u Milanu, Flosoleju, u Grčkoj i tako dalje. Prema tome, mislim da bi i to trebalo negdje istaknuti kao jedan potencijal razvoja maslinarstva, ne onog masovnog, nego ovog vrlo premium kvalitete koji je iznad ekstra devičanskog. Evo, malo o tom dijelu, ako možete. Pa evo, gledajte, prvo ovaj ekoznak, znači... Puno ima maslinara koji ima ekološku proizvodnju. A onda, dakle, poljoprivredne okolišnje intervencije mi imamo čak očuvanje ekstenzivnih voćnjaka i maslinika. Dakle, potpora za izravnu potporu njima za održavanje tih voćnjaka i maslinika. Investicijske potpore za primarno, odnosno prerađivački segment ove proizvodnje također. Nigdje nije posebno izvođeno ratarstvo, stočarstvo, znači svi sektori su prihvatili. Osnivanje proizvođačke organizacije, još nijedno nemamo u sektoru maslinarstva. Da. Imamo potporu na sadašnjoj razini 100.000 eura godišnje. Odgovor je bio uvijek, zato da previsoki prag je od tih naših malih, ne mogu postići te milijone eura. Onda se regionalno udruži. Bilo bi dobro, evo, znam vas sa izložbi, dakle, vi ste vrlo aktivni. Pa eto, jasno. I u brendiranju, znači imamo i dokazana kvaliteta, osim ovog ekog znaka imamo, osim sustava kvalitete, ja mislim da je naših 4 ili 5 maslinovog ulja zaštićeno europskim oznakama kvalitete. Dakle, imamo i sada dokazanu kvalitetu gdje kroz sustav mogu realizirati, znači, potporu za certificiranje. Znači, vrlo kvalitetne informacije ćete dobiti, da, kada, ako želimo pojačati tu suradnju, dođite kod nas pa ćemo vam dati jedan pregled gdje sve maslinari mogu od podizanja maslinika, od očuvanja starih maslinika, od ulaganja u svoje uljare, pa preko proizvođačke organizacije, sustava kvalitete, sve je pokriva. Ima čak i za suhozide. Evo, da ste prepoznali. Krajobraze, tako dalje. Obilježe krajobraze, da. Koliko ima proizvođačkih organizacija južno od Karlovca? Znate odgovor, kolega Bajerov. Za sada nula. Goran, ovo je specifično. Dobro, nažalost. Nula. A ne, da nismo bili tamo. U dolini Neretve smo bili 5-6 puta. Dobro. Evo, Po tom pitanju sam. Ne sad da smo općenito bili 5-6 puta. Da me kamera ne krivo prenese, izvolite. Ja ću još teže pitanje postaviti. Kako vratiti život u selo? Dakle, nije pitanje da nema mogućnosti javiti se na neke natječaje. Ja sam rođena Žumberčanka. Naš državni tajnik, naš kolega, naš bivši student, naš Tugomir, kako ga hoćemo, dobro zna gdje je to. Predivan kraj, kad neko kaže Švicarska je raj na zemlji, ja kažem, ma koja Švicarska, moj Žumberak je daleko od toga, nije Žumberak jedini. Dakle, mi stalno pričamo o nekakvim svjetskim
destinacijama kao što su, ne znam, Toskana, kao što je Transilvanija u Rumunjskoj, gdje sam sve obišla i vidjela. Mi takvih krajolika i krajeva u Hrvatskoj imamo, ali nemamo ljudi, to je staro stanovništvo. Mi nemamo mlade ljude, ja u mom selu ne mogu naći jednog čovjeka koga bi ja nagovorila da se na bilo koju od ovih mjera ili poticaja, ili kako ćemo mi to god zvati, javi. Dakle, sve bi on mogao tamo proizvoditi. S druge strane, kao čovjek koji je, dobro svi ovdje manje više znate, bila sam urednica naših, upravo tih knjiga vezano za VIP-ove, znači Vijeće za istraživanje poljoprivrede je financiralo 220, čini mi se ovog časa sa koliko sjećam, projekata. Kroz to sve sam ja bila aktivirala čak i moj Žuberak i Liku i područja koja su totalno nekim ljudima nepoznata, neiskorištena, gdje mi toliko zapravo potencijala za proizvodnju zdrave hrane imamo, jer mi nemamo zagađenja tamo. Nemamo industrije, nemamo prometnica, to su područja Dolina Gacke ili moj Žumberak koja su bila savršena za te projekte. Znači, kroz te projekte smo mi malo tim ljudima dali života. Ako se oni sami, ti par staraca, moraju javiti na neke mjere, nema šanse, ljudi moji. Ali ako mi, što je kolega Janjačić mi oteo drugo moje pitanje, kao znanstvenici krenemo se javljati na natječaje koji će krenuti iz ovih novaca preko institucija, onda mi i te ljude polako možemo uvući i oni će možda jednog dana nešto od toga pokrenuti. Ja sam se bavila radićem, bavila sam se vinovom lozom, kolege su se bavili nekim drugim stočarstvom itd. Mislim da bi tu možda morali vidjeti za te prostore kao što su zapušteni, da tako kažem, i beživotni prostori, da ih animiramo. A imamo silne potencijale, mi to svi ovdje znamo što je to. Da to je prirodno ekološki. Tu nemaš ti šta reći da ćeš ti nešto napraviti što nutritivnu vrijednost namirnice će unerediti. Dakle, potencijal je savršen. To je moje bilo, znači, pitanje kako tu i što može ministarstvo i država i koja je to strategija i što je kolega Goran postavio pitanje. Ja znam puno zemalja koji imaju drugačiju strategiju od naše Slovenije za te brdsko-planinske regije ili područja u odnosu na, ne znam, Slavoniju. Bez ovo naše. Da, da, da. Bez ovo naše. Slovenije. Samo Slovenije. Naše Slovenije. Pa da, nije naša. Pa kaj nije, ja sam rođena u ovom mjestu, meni to sve naše, mi smo šengeni za koji dan, to je sve okej. Moramo gledati široko. Eto, neću više odružavati od toga. Poslanik da čuje, ministarstvo poljoprivrede, neću strategiju da oživi selu i da nas, mlađe znanstvenike, mene ne, ja sam u zalasku, aktivira na način kao što je bilo sa tim projektima Vijeće za istraživanje poljoprivrede. To je bio izvrstan proces. Pa da, evo, opet se vraćamo na KIS i mogućnost ovih projekata koje treba prije svega osmisliti, prijaviti i onda sa ministarstvom naći nišu za realizaciju. Ali evo, plaćanje za područja s prirodnim osnovnim ograničenjima, gorsko-planinska područja, znači samim tim što se obavlja poljoprivredna djelatnost na Žumberku, u Gorskom Kotaru, u Lici, oni imaju povećani dohodak vezano za izravna plaćanja u tim područjima i nadomjestak izgubljenom dobiti koji bi ostvarivao da se bavi u nekom ravničarskom kraju. Dakle, počevši od toga, pa čitavom kombinatorikom ili kombinacijom mjera vezano za okolišni spektar, prirodu, moguće realizirati investicije na tom području. S druge strane, uvijek do sada je bio indeks razvijenosti, sada ga sve manje upotrebljavamo u našim kriterijima, ali ta područja koja su upravo prepoznata kao GPP, ZPO i PPO, mi vrednujemo drugačije u odnosu na područja druga. Ili između te tri kategorije najviše vrednujemo bodovno projekte iz tih područja. Dakle, samo treba prepoznati mlade ljude, animirati. Ali evo, sad sam htio s time završiti. Imamo tamo, i često sam u komunikaciji, profesorica zna, zato me je tako etiketirala da obilazim i taj kraj, od Krašića pa gore, mm-hmm. I da sam bio nerijetko u industriji Medve, koja zapošljava preko 200 zaposlenih. Dakle, bila je određenim problemima. U COVID krizi, poslije COVID krize, odnosno tijekom, vlasnik bi se nije javljao da bi riješili probleme. Dakle, mjere vlade su na neki način dovele do likvidnosti i te industrije, ali i sama potreba za sigurnošću u opskrbi hrane. Govorimo o klaonici Medven. Dakle, 250 zaposlenih na
to vam je između dva brda klaonica. I takvi projekti, kao što evo sad osmišljavamo projekt na Banovini sa stranim investitorom, 1500 zaposlenih u peradarskoj primarnoj industriji, uključujući tvornicu stočne hrane i klaonicu, gdje će dohodak biti već sad, po onome što smo iskomunicirali sa investitorom, 15-20% veći u odnosu na prosjek Hrvatske. E, tako se treba postaviti. Dakle, i lokalna samouprava treba omogućiti investicije na tom području ukoliko se jamči dohodak. Evo, to radi, na primjer, grad Prelog. U njihovu poslovnu zonu ne može doći investicije ako nema određena razina dohotka koja će se realizirati prema zaposlenima u tom dijelu. Još ima pitanje, sad biše rektorica, ja vas dakle, da to ja... bude zadnje, nam državni tajnik piše, neće htjeti doći. ja nisam iz ovog područja, pa ne mogu nekako dubinsko pitanje, ali imam nekakvih vlastitih iskustva baš u posljednje vrijeme. Prije svega, meni se čini ovaj strateški plan vrlo realan i uz sredstva koje planirate dobiti ili ste dobili, pitanje je da li ovaj sustav kod nas u Hrvatskoj jeste prepoznali neke poteškoće koje bi realizaciju toga plana i izvršenje onemogućili? Hvala, hvala vam na tom pitanju. To se rijetko postavlja ovako pitanje, a mi smo svi svjesni tih poteškoća i dobro pitanje. Dakle, mi imamo provedbeno tijelo Agencije za plaćanje koja ima preko 800 djelatnika što u centrali što po podružnicama. Dakle, oni su provedbeno tijelo. Oni danas obrađuju u tim i regionalnim uredima i u centrali 5-6 natječaja. Dakle, ta apsorpcija još nije kapacitetom dovoljna da u što kraćem roku i u realnom okviru koji je zadan realiziramo sve one želje i sve ono što smo postavili, znači, u ovom petogodišnjem razdoblju. Znači, mi moramo pojačati kapacitet, mi moramo, dakle, na neki način restrukturirati to tijelo kako bi odgovorio na izazove. Nažalost, u 13 godina, na sreću, dostigli smo taj stupanj da imamo realizaciju više od 100%, dakle, koja će biti na kraju programskog razdoblja. Bile su godine, odnosno programska razdoblja pred istim fondovima kada smo imali nisku realizaciju fondova, ali opet to su bile neke druge okolnosti jer smo imali nacionalne programe i mjere koje su konkurentne bile, pa je bilo lakše dobiti nacionalnu mjeru i sredstva iz nacionalnog proračuna nego EU mjera. Sad smo orijentirani u najvećem dijelu prema EU sredstvima, ali naše provedbeno tijelo još se treba osnažiti. Evo, na tome svi radimo, kako bi i decentralizirali, već smo ga u dobrom dijelu decentralizirali, znači neke odluke se, odnosno neki projekti se evaluiraju i mjere, odnosno aktualne mjere buduće intervencije po regionalnim uredima, ali još uvijek tu trebamo odgovoriti izazovima koji su pred nama, uz ta sredstva, to je iskreno. Što se tiče, dakle, samog znanja i informacije kod poljoprivrednika. Dakle, mi smo se odlučili da u zadnjih godinu dvije na razini pojedine tipa operacije, odnosno mjere, za one poljoprivrednike ili da, poljoprivrednike koji su realizirali projekte u sklopu tih natječaja, ne dajemo dodatnih 5 bodova. Znači, da raširimo taj broj korisnika, tako da prepoznamo i druge projekte, drugih korisnika. 1288 projekata u primarnoj proizvodnji, složit ćete se, nije na ono što bi očekivali kada imamo u ovom trenutku 91.000 usklađenih OPG-ova i dodatni postotak SOPG-a. Dakle, tu je potrebno još, dakle, i sa naše strane, kroz kriterije prepoznati širinu tih projekata. Koji su kvalitetni? U konačnici, svaki projekt koji je kompletirao dokumentaciju, koji odgovara svim ovim kriterijima koji su postavljeni, uključujući klimu i okoliš, je kvalitetan projekt. Dakle, tu želimo apsorpcijsku moć proširiti, ali informacije još pojačati prema tom sektoru poljoprivrednika, da oni znaju da postoje ti natječaji. Jer u dobrom dijelu poljoprivrednika zna samo kad mu sjeda avans, prvo plaćanje, drugo plaćanje, a i čuje za mjeru 6, 1, 6, 3 ili ih miješa, 4, 1, 4 mjere iz
tip operacije 4, odnosno mjere 4, su za njih jedan nedostupne, jer to je onaj SO standardni output, odnosno ekonomska vrijednost koju on čuo je da ne zadovoljava. Znači, tu još te informacije što brže proslijediti prema krajnjim korisnicima. A gledajte još ovo, moram vam to reći jer meni je to dalo misliti. Ja imam unuka koji je završio u Wageningenu. I prošli tjedan on je mene nazvao, završio je, ima 26 godina i ne radi još, nego razmišlja šta bi radio i on nazove mene, a hoću reći samo to, studirao je dakle agronomiju, ne znam kakav je to bio smjer, ali njega su slali, on je bio tijekom svog studija u Rumunjskoj, u Mađarskoj i kod nas u Turopolju. Slali su ga na da gleda šta to znači zemljište i kakva je struktura zemljišta i kakvi su ovi standardi svega toga. I to su u Zagrebu, znam da je kod Gorice bio na nekakvom poljoprivrednom ovom dobru, privatnom, to je bila jedna osoba koja je dobila, ne znam, 250 tisuća eura da ove neplodna ili zapuštena zemljišta oplemeni. I on se je zaljubio u takve situacije. I onda on mene nazove telefonom i veli, jel ti znaš da je u Hrvatskoj poljoprivredno zemljište 10 puta jeftinije nego kod mene u Holandiji. Moja kćer je Ali je Nizozemska na topu Evropa po cijeli poljoprivredno zemljište. A osim teba, treba ovo to iskoristiti. A on isto tako zna, pazite, on je u Wageningenu znao, je li čuo na... To je poznati obrazovni centar. Na fakultetu je čuo da je jedna od naših slabosti rascijepanost zemljišta. I on meni pita, jel ti imaš novaca da kupiš u Slavoniji zemljište da ja dođem u zemljište? Evo, to toliko. Ne moraju u Slavoniji, možda je bliže Zagrebu. U Turopolju, evo. Evo Žumberak, evo. Samo nek ide on rađu u Slavoniju, nego ide u Žumberak. Da ode na Mediteran, na Mediteranu je svaki metar posebno vlada. Gospođo, pitajte unuka koliko ima državnog poljoprivrednog zemljišta u Nizozemskoj. Da, to je poznato. To je privatno. Ja bih vam sad hvalila svima. Nije teško. Ja bih vam zahvalila svima, gospodinu državnom tajniku se žuri. Htjela bih vam zahvaliti što ste došli u ovako velikom broju, zaista vam zahvaljujemo. Zahvaljujem na pitanjima koje ste uputili gospodinu državnom tajniku. Prije nego što krenemo na catering koji je organizirao naš dekan, zahvaljujemo na tome. Htjela bih vas... Zajedno sa vama, nemojte. Ma dobro. Dobro, ali vi financijski podnosite trošak. Da, to je plaćanje u poljoprivredi. Plaćanje u poljoprivredi. Javit ćemo se neki. Htjela bih vas samo pozvati na novu alumni priču koja će biti 15.11. i koji će biti gost naš rektor, novi rektor, od studenta do rektora. Evo. Hvala vam lijepa i pozvani ste na novu alumni priču. Hvala vam lijepa. To je na sve.